Novu sezonu rubrike Uradi sam otvaramo izradom pomoćnog stolića s keramičkim pločicama. Ovakav stolić može imati više namjena i stvarno ga nije teško napraviti. Samo slijedite naše upute. Koristimo drvene daske i štapove. Daske smo dali izrezati po mjeri, a drveni štap režemo na dijelove od kojih ćemo raditi bazu za postolje stolića. Izrezane daske ljepilom pričvrstite uz bazu i tako ćete dobiti postolje stolića. Prije ljepila za pločice na drvo nanesite zaštitni primer kako bi se spriječio prodor vlage i kako se drvo ne bi oštetilo. Pločice su pričvršćene uz mrežicu pa je bilo lako izmjeriti koliko ih treba za površinu stola. Višak jednostavno odrežite. Nanesite ljepilo preko površine stolića pa pločice posložite ravnomjerno. Postolje stolića možete ostaviti takvim kako je. Možete ga obojiti ili jednostavno iskoristite višak ljepila kako biste nakon sušenja dobili efektnu teksturu. Na samom kraju preostaje nam fugiranje. Kada miješate vodu s prahom za fugiranje, pazite da masa ne bude ni prerijetka ni pregusta. Stolić može imati samo dekorativnu namjenu ili primjerice služiti kao pomoćni stolić u dnevnom boravku.